Hvala lijepa, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, danas smo održali prvu sjednicu novog stručnog povjerenstva za provedbu strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije. Ovdje je 9 od 11 članova, zahvalan sam im što su pristali se angažirati na ovoj izrazito važnoj temi za hrvatsku budućnost, za hrvatsko obrazovanje, za mlade, za djecu, za kvalitetno povezivanje obrazovnog sustava i tržišta rada. Cilj je, naravno, nastaviti sve aktivnosti vezane za obrazovnu reformu, provoditi strategiju koju je osnovao Hrvatski sabor, angažirati se na ažuriranju akcijskog plana, oformiti ekspertne radne skupine i nastojati u što kvalitetnijem roku i uz što veći društveni konsenzus prionuti i radu na cjelovitoj obrazovnoj reformi. To je naš cilj. Rektorica Zadarskog sveučilišta, profesorica Dijana Vican, bit će predsjednica ovog posebnog stručnog povjerenstva. Vidite da je riječ o vrlo iskusnim, kvalitetnim znanstvenicima, stručnjacima u svojim disciplinama na nacionalnoj razini, europskoj razini, međunarodnoj razini. I drago mi je da također sastav ovoga povjerenstva odražava pluralistički stav i duh i siguran sam da će pridonijeti širokom društvenom konsenzusu o obrazovnoj reformi. U našem obrazovnom sustavu imamo 899 osnovnih škola, 402 srednje škole, 320, odnosno 160 tisuća naših mladih koji su u obrazovnom sustavu. Povećali smo u državnom proračunu za 2017. godinu praktički na duplo sredstva rezervirana za obrazovnu reformu. Ministarstvo znanosti i tehnologije, ministar Barišić, ima trajnu zadaću da zajedno sa svojim suradnicima da punu podršku ovom povjerenstvu i da nastavi sa procesom reforme. Očekujem da će tome procesu svoj doprinos dati sve institucije, svi zainteresirani akteri, sve političke stranke, da ćemo u suradnji sa Hrvatskim saborom pridonositi tome da budući hrvatski mladi koji će izaći na tržište rada budu konkurentni, da budu kompetentni, da imaju široko opće obrazovanje, specijalistička znanja, da znaju usvojiti ključne metodološke aspekte i analitike i sinteze, da zauzimaju svoj kritički stav prema svim pojavnostima oko njih i da naravno budu i mobilni i koriste mogućnosti koje smo dobili članstvom u Europskoj uniji još i više nego što je to u ovih prvih nekoliko godina. Svima im zahvaljujem. Sad bih zamolio prije svega profesoricu Vican da kaže nekoliko riječi i potom i ministra Barišića. Hvala vam lijepa. Evo ovdje je povjerenstvo, nas 11-9 nazočnih, svi smo profesionalci sa dugim stažem, svaki u svojoj struci, svi smo imali radno iskustvo i u politikama ili u još bolje obrazovnim politikama. I ono što je najvažnije danas, osim ovako datog povjerenja, da svi imamo dobru volju doprinijeti odgoju i obrazovanju, znanosti, tehnologijama i razvoju naše djece, učenika i mladih. I vjerujem da ćemo ispuniti ove zadaće koje smo dobili, a to je prije svega dokazati da ništa nije zaustavljeno, da je nešto u bržem tijeku, nešto je u sporijem tijeku, da imamo jako puno ljudi oko sebe. Oni koji sumnjaju ovu šarolikost, dokazat ćemo da ćemo sve probleme rješavati dogovorno i da ćemo svoje rezultate pokazivati uskoro. Meni je također iznimno zadovoljstvo što se konstituiralo danas posebno stručno povjerenstvo za provedbu strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije i što je predsjednik Vlade Republike Hrvatske prihvatio i dalje da ovo posebno stručno povjerenstvo bude u resoru znanosti, obrazovanja i tehnologije jedno strateško tijelo koje će biti prije svega njemu savjetodavno tijelo, ali isto tako i Ministarstvo znanosti i obrazovanja gdje će ono djelovati, će koordinirati djelatnosti vezano za ovaj resor. Riječ je o doista potvrđenim stručnjacima, svaki od njih, evo, pobrojali smo neki tri ih je bilo, neposredno su bili ministri u ovom resoru, nekoliko pomoćnika, ministara, državnih tajnika i tako dalje, vrlo dobro znaju tajne ovoga sustava,
drugi u nekim drugim područjima, bilo ministri, bilo neki istaknuti stručnjaci, voditelji laboratorija, međunarodnih institucija i tako dalje, tako da će nam oni svi pridonijeti svojim znanjem, svojim iskustvom, stečenim vještinama da se unaprijedi ovaj naš sustav i da reforma obrazovanja nastavi dalje. Ona je nastavlja se u smislu kontinuiteta, dakle strategija koja je Hrvatski sabor donio prije 2 godine, ona je temelj od kojega se polazi, ali se dalje nadograđuje i usavršava. Hvala lijepo. Izvolite, pitanje prvo na ovu temu. Može za premijera 9 članova, bilo je danas, čini se, će biti 10 članova, nedostajali je što se dogodilo i u kojem ključu ste birali članova? Biće 11 članova, nedostaje akademik Radman i rektor Riječkog sveučilišta profesor Lučin. Oni su danas bili spriječeni zbog drugih obveza. Kao što sam rekao, članovi su birani po stručnosti, također vodili smo računa o pluralističkom pristupu svim temama koje su vezane za obrazovanje. Želimo o ovoj temi imati široki konsenzus i mislim da dosadašnje iskustvo i javni i stručni pa i politički rad na različitim funkcijama i položajima u proteklih 26-27 godina Hrvatske države, članova ovog povjerenstva, jamči i kvalitetu i jednu angažiranu, argumentiranu raspravu. Kako da niste imenovali nikog iz prošlog saziva? Niste bili zadovoljni sadašnjim radom? Ja sam se zahvalio, imao sam sastanak sa profesorom Budakom. Dakle, vi se sjećate da je profesor Budak bio savjetnik prethodnog premijera. Dakle, bio je politički odabir jednog od mojih prethodnika. Oni su izabrali tadašnji sastav povjerenstva. Mi smo donijeli odluku da u ukupnom kontekstu, ukupnim okolnostima, trebamo svježi pogled uz puno uvažavanje i zahvalu na dosadašnji rad i članova ovog stručnog povjerenstva, ali i onih brojnih drugih stručnjaka koji su sudjelovali u različitim tijelima, skupinama, provedbe obrazovne reforme. Vjerujem da će mnogi od njih nastaviti taj rad u tijelima koje nije ovo, a ovo je povjerenstvo koje, vodite računa, oformljuje i o njemu odlučuje predsjednik vlade. Prema tome, uzeo sam si za normalno sve ono što bi svaki drugi predsjednik vlade učinio, a to je da u dijalogu i dogovoru sastavim povjerenstvo koje će nastaviti rad na obrazovnoj reformi. I HNS samo trenutno, kolegica, ima pitanje. Martina, molim. Što ste rekli, oprostite? HNS je reagirao i rekao da ste nametnuli politiku ispred struke. Spominju, pa evo, imate ovdje ugledne hrvatske znanstvenike. Možda da njih HNS pita da li su oni politika ispred struke ili su želja i motivacija da pridonesu kvalitetnom obrazovnom sustavu u Hrvatskoj. Izvolite. Koje se mjere mogu očekivati u idućoj školskoj godini? Evo, išta konkretno? Ministar je najavio prije 2 mjeseca akcijski plan. Gdje smo tu? Pa evo, vidite, dakle, otvorili smo danas povjerenstvo. Dakle, to je tijelo koje je oformljeno odlukom predsjednika vlade. Prva zadaća bit će revizija i ažuriranje akcijskog plana. Nakon toga formiranje posebnih ekspertnih skupina. Sve to pridonijeću u jednom redovitom dijalogu i sastancima koje će predsjednica povjerenstva, profesorica Vican, sazivati i u suradnji sa ministrom i cijelim ministarstvom znanosti i obrazovanja, da i iduća akademska godina, ukoliko se ispune kriteriji, bude što se tiče programa kvalitetnija nego što je ovo danas. Prijašnje povjerenstvo na svojoj zadnjoj sjednici donijelo je kriterije za imenovanje nove ekspertne skupine. Hoće li se ovo povjerenstvo držati istih kriterija? Ovo povjerenstvo ima punu slobodu da pogleda sve što trenutno postoji i da sugerira eventualne modifikacije za koje smatra da su potrebne. Kada bi se moglo očekivati raspisivanje? Prepustit ćemo povjerenstvo da malo se najprije i temeljito konstituira i da se sastane i nakon toga će o tom obavijestiti javnost. Ima li još nekih drugih pitanja? Može li komentar samo industrijske proizvodnje i rasta? Čemu pripisujete takav rast? Pa ja sam izuzetno zadovoljan. Dakle, ovo je najbolji rezultat nakon niza godina. Još jedan pokazatelj da je Hrvatska na dobrom putu. Dakle, imamo 2 vijesti. Jedna je bila ona koja je naše izglede kreditnog rejtinga proglasila stabilnima. Dakle, 2 od 3 svjetske rejting agencije su nam dale
jedan, možemo reći, vjetar u leđa. Ovakvi podaci o industrijskoj proizvodnji su izvrsni, znači da postoji zamah u hrvatskom društvu, da su poduzetni svi oni koji pridonose rastu industrijske proizvodnje i vjerujem da ćemo sa ovakvim pokazateljima nastaviti ispunjivanje naših ciljeva, a to je i smanjivanje javnog duga, i smanjivanje deficita, rast BDP-a i postupno izlazak iz procedure prekomjernog proračunskog manjka. Vodit ćemo računa da naša fiskalna politika bude mudra, bude obazriva i da sve one međunarodne financijske institucije koje nas prate, koje analiziraju svaki potez ove vlade, i dalje budu uvjerene da je ova vlada privržena ostvarivanju ključnih ciljeva. To sam rekao kad smo radili proračun za 2017. projekcije za 2018. i 2019. Želimo da budemo i racionalni, i kvalitetni, i učinkoviti, a ovakvi pokazatelji ne samo pridonose tom trendu. Može samo oko vojnog roka, je li istina da se vlada zabrinula da to nije tema? Vi ste odlučili pravi mali intervju napraviti. Dakle, razmatraju se različite opcije u Ministarstvu obrane, razgovarat ćemo o tome sa potpredsjednikom vlade. Da bi trebalo doći do sastanka sa sindikatima INE, možda? Sa sindikatima INE smo se već i sastali. Aha, hvala vam lijepo. Hvala vam.